Naša priča nije tek započela. Ona traje već odavno. Njene riječi zapisane su na ulicama i trgovima Krešimirova grada. Kamenje kojega je stoljećima čuvalo danas štiti one čije vrijeme tek dolazi. Šibenik nije običan grad. On je dom svim ljudima koje ovdje put nanese. On je kuća umjetnosti, pozornica i spomenik onima koji će zauvijek živjeti među nama. Šibenik je vječno igralište, čiju igru zna cijeli svijet. On je mjesto smijeha, zabave i sretnog odrastanja. Naš grad je pametni grad, u kojemu svi zajedno učimo, razvijamo se i planiramo svoju budućnost. A naša je budućnost upravo ovdje, u gradu koji nas je odgajao i koji će odgojiti našu djecu. Već sutra ta će djeca postati temelj našeg grada, a njihov uspjeh bit će uspjeh Šibenika. Grad čiji život nezaustavljivo teče brine o nama, ali i mi brinemo o njemu. Njegovo more daje nam život, a čisti zrak puni naša pluća. Šibenik su ljudi koji su ovdje jedni za druge u teškim i u sretnim vremenima. Jer Šibenik nije običan grad. On nije ulice, trgovi i kameni zidovi. Šibenik su naše ideje, planovi, uspjesi i vjera da zajedno možemo bolje. Šibenik je svatko od nas. I baš zato naša priča nije završena. Ona će se pričati još godinama.